Pa kao što znate, na sjednici predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice i nacionalnog vijeća i kluba zastupnika prošli tjedan, predsjedniku Hrvatske demokratske zajednice i predsjedniku vlade je dat mandat i povjerenje da sukladno vlastitoj analizi, jasno u dogovoru s tijelima stranke, utvrdi u kom obimu i točan datum rekonstrukcije vlade, odnosno osvježenja u vladi Republike Hrvatske. I dakle, na predsjedniku je da, a to je i sam rekao u ovih dana, definirajući krajnji rok, ali što prije, i toga to smo jasno komunicirali, uđe se u određenu rekonstrukciju, odnosno zamjenu ministara u vladi Republike Hrvatske. Prema tome, nemoguće je očekivati, s obzirom da je idući tjedan stanka u velikom tjednu, da se do Uskrsa napravi rekonstrukcija, ali nakon Uskrsa vrlo vjerojatno ćemo već imati prijedlog rekonstrukcije vlade. Imate li još neka imena? Možete biti se pozitivno očekivati odgovor. To, o tome će vam puno bolje reći predsjednik vlade za koji dan.